Što se tiče donošenja odluka, tu treba biti razborit zašto. Mi znamo da nešto nije dobro. I sad bi mi to htjeli ispraviti. I sada se nama čini, sad ću ja činiti to, pa će biti dobro. Dakle, neću odgovarati suprugu. To je odluka dobra, ali tu nedostaju koraci koji trebaju prethoditi toj situaciji. Recimo, prva stvar je, idem vidjeti, a što me dovodi do toga da ja se svađam sa suprugom? Koji su koraci prije? Jer ako ja ne uklonim uzroke, ja ću biti non stop u napasti. Uzrok svađanja, na primjer, sa suprugom, može imati veze sa nekom stvari koja se nama uopće ne čini da ima veze s njom. I sad još jedna stvar kod donošenja tih odluka, što je jako važna stvar. Mi sad odlučimo, ja ću ovo. A jesmo li Isusa pitali, želi li on da tu počnemo? Možda treba početi negdje drugdje. Daću vam jedan primjer iz vlastitoga života. Ja sam prije jedno dvije ili tri korizme odlučio ovako. Ja moram sad nekakvu žrtvu raditi. Ajde da ja pitam Isusa, što ti sad hoćeš od mene? I on mi ponudi post. I sad počnem polako postiti. Dakle, ne raditi nasilje, kao u prvom slučaju, ja ću sad odrezati i gotovo. Mm-hmm. To je nasilje nad sobom, zato što na sebe stavljam breme koje ja ne mogu nositi. Jer da ja to već sad mogu činiti, pa ja više ne bi imao problema s tim. Dakle, ja ne mogu. Ja moram polako ulaziti u stvar. I počnem polako postiti. Malo po malo. Svaki tjedan otkinem samo nešto. I meni su se događala iskustva oslobađanja nekakvih mojih neurednosti sa stvarima koje ja nikada ne povezao sa postom. U jednom trenutku sam imao iskustvo, ja jedem i dosjetim onako gađenje, baš stvarno gađenje, prema svakoj navezanosti. Bilo kakvog ropstva. Mene je samo pristojnost spriječila da taj tanjur nije letio kroz prozor. I to za dlaku je on skoro letio van. Ne želim da sa mnom gospodari bilo što. A počeo sam s nekakvim postom. E sad, ovo pitanje, dakle, možemo čitati u večer o tome razgovarati. Imamo vremena, možda. Da, radi se, imamo nešto što se u zapadnoj crkvi zove sedam glavnih grijeha. Mm-hmm. To vam se u istočnim crkvama naziva osam zlih misli ili osam zlih strasti. Zavisi kako kod koga. Evagrije naziva osam zlih misli. Meni se ta konkretno sviđa. Ja studentima govorim tu logiku. Dakle, tih osam zlih misli i onih dijeli, imamo tjelesne, imamo neke prijelazne, imamo duhovne. Mm-hmm. Škrtost, bludnost i proždrljivost, to spada na tijelo. Tuga, srditost i nekakva bezdušnost ili nekakva depresivna stanja, ne mislim ovdje u kliničkom smislu, mm-hmm, u smislu psihološke bolesti, jer duhovna depresija i ova nisu iste. I imamo zadnje dvije, dakle, oholost koju oni dijele na dvije, dakle, taština i slavoh ili nekakav uznositost. Mm-hmm. Teško mi to prevesti. I sad, što se radi o tih osam zlih misli? Mi imamo uzročnik, dakle, nekakvu slabost. Svaki čovjek ima nekakvu slabost jer smo ranjeni tim istočnim grijehom, od koje to sve počinje. I onda se na tu slabost nadograđuje nekakav nered koji dolazi izvana i iznutra. Netko ima, recimo, oca koji je, ne znam, kakav. Ili majku koja zapušta. I ima potrebu za ljubavlju. I sad, jedna od tih osam stvari će ga pogoditi. I onako je tužan, a tugar, na primjer, vodi čovjeka u srditost. Srditost jako iscrpi čovjeka. I onda kad se potrošimo, šta? Mi moramo uzeti nešto da preživimo. Onda se netko prežderava, netko bludniči, netko gleda samo kako će smoći na razne načine. Ali što se događa? On se prežderava, na primjer. I mi vidimo da taj čovjek previše jede. I on zna da previše jede. I sad mi njega nazivamo, na primjer, žderonjom. A njegov problem nije uopće tamo. To je samo manifestacija problema. Mm-hmm. I on dođe na ispovjed i kaže da previše jede i dođe kući i za 5 dana opet previše jede.
Rekao sam na početku, dakle, trebamo pratiti što nas dovodi do određenog stanja. Dakle, trebamo ići unazad, ali ne sami. Odemo li sami, mi ćemo se susreti sa grijehom, on nam simbolizira, to je sad jedna druga stvar, svog duha, i mi se kupamo u njemu i mi ćemo najvjerojatnije opet pasti u grijeh. Dakle, tamo treba ići sa Isusom. I kad mi odvrtimo taj film, na primjer, čovjek je tužan. Zašto je tužan? Zato što ga je majka zapustila. To je izvor grijeha. I tu me, dakle, Sotona probija i navodi na nekakav nered. I sad ako ja pokušavam rješavati samo na proždrljivosti, ja nikad neću doći. Ja ću se ispovijedati, Bog će meni oprostiti. I on će biti uvijek uza me. Ali ja ne rješavam bitno. I sada, na primjer, to je Isus, genijalan je u tom pozivu svome, kad on kaže svetome Petru na jezeru po uskrsnuću u evanđelju o Ivanu, do sad si išao kamo si htio, a onda ćeš ići kamo ne bi. Mm-hmm. U tom trenutku kad čovjek spozna, ok, ja sam zapušten, što ću ja sad? E sad je trenutak da Isusa zamoliš, jer ti to ne možeš riješiti. Ti si stao i nemaš kud. Pomozi mi da dam ono što nema. Ajde ti počni primjećivati ljude oko sebe. Daj im pažnju. Jer samo ljubav može dati ono što nema i davanje može biti veća. Mm-hmm. I tu Krist pobjeđuje u čovjeku. Jer to nije naše djelo. Ja ne mogu dati što nema. Ja ne mogu biti sretan s nečim. Yes. Jer ja to nema. Yes. I tu se očituje Isus. I onda ja sam otklonio, dakle, ja sam počeo na izvor problema rješavati stvari. Naravno da će neprijatelj uvijek pokušati ući, jer zna da smo mi tu slabi. Ali tada odnos drugačiji, jer ja znam što se meni događa.